koje evo ove godine gimnazija obilježava 97. godišnjicu postojanja, mi danas slavimo dan škole, iako je pravi dan škole sutra 21. veljače, budući da je odlukom tadašnje vlade 21. veljače 1918. godine u Brodu na Savi osnovana privremena realna gimnazija, koja je evo iz privremene realne gimnazije prerasla u trajnu gimnaziju koja traje punih 97 godina. Jučer smo obilježili rođendan Matije Mesića, po kojem gimnazija nosi ime, a evo danas je središnja, odnosno centralna proslava dana škole. U školi su postavljene brojne različite izložbe, svi nastavni predmeti i nastavnici su sa svojim učenicima priredili različite radionice i izložbe. Sudionici smo zapravo različitih predavanja i radionica. U ovom trenutku se odvija radionica 3D print, jedna suvremena tehnika i tehnologija koja će zapravo u budućnosti zamijeniti današnju tehniku i tehnologiju, vezana je naravno za informatiku. Nakon toga slijedi osnutak volonterskog kluba Carpe Diem učenika i nastavnika gimnazije Matija Mesić. U isto vrijeme imat ćemo i predstavljanje školskog lista Otrovno pero i zbirke pjesama učenika i profesora gimnazije, a u 12 sati imamo svečanu priredbu. Naravno, to nije sve, budući da škola promovira zdrav život i šport. Mi ćemo sutra obilježiti isto tako dan škole različitim sportskim natjecanjima i finalom malo nogometnog turnira i onom tradicionalnom utakmicom između maturanata i profesora, koja će se održati negdje oko 14 sati. Rekla bih, ova gimnazija se osim redovnog provođenja ovih nastavnih aktivnosti doista može pohvaliti i bogatim izvan nastavnim programom i zapravo uspjesima učenika na različitim natjecanjima. Tako je, mi imamo bogat izvan nastavni program, građani malo o njemu znaju zapravo, ali gotovo da nema predmeta ili zapravo skupine predmeta u koje učenici, osim onog redovnog programa koji savladavaju unutar 45 minuta nastavnog sata koji je zadan, ne rješavaju i druge različite i bitne probleme i na neki način ne sudjeluju u kreiranju svoje osobnosti, svog života izvan nastave. Naša škola, ja bih se usudio reći, radi u šestodnevnom radnom tjednu, subotom je ona otvorena za fakultativnu nastavu njemačkog jezika, za njemačku jezičnu diplomu i brojnu dodatnu nastavu, dopunsku nastavu nešto manje, ali i brojne izvan nastavne aktivnosti koje mi organiziramo za naše učenike. Oni će naravno dio tog programa kojega su pripremali danas nama pokazati na ovoj svečanosti, odnosno na školskoj priredbi. Isto tako, gotovo 3 mjeseca traju različita sportska natjecanja. Nama je drago da učenici, umjesto da borave u kafićima, nekakvim zatvorenim prostorima, kolodvorima ili negdje gdje nije namijenjeno učenicima, borave upravo u našoj školi, da se druže i da na neki način razvijaju različite socijalne vještine i upoznaju jedni druge i nas profesore zajedno sa sobom.